Gradonačelnik Prijedora posjetio je danas najveseliju ustanovu u našem gradu. Mališane je obradovao raznim poklonima, a oni su mu se odužili na svoj dječji način. Učili smo pjesmice i glumili smo. Spremali smo predstavu, pjesme i hor. Spremali smo se i izvodili smo kolo. Djeca su najveće bogatstvo, istakao je gradonačelnik. Sa mališanima je zasadio drvo u dvorištu vrtića. Pustili su i balone u nebo kao znak iskrenog prijateljstva. Sve što radimo u našim životima i grad, sve što radi, radi za našu budućnost, za našu djecu. I evo, na ovaj način smo pokazali koliko su nam oni značajni, koliko su nam oni bitni. U suštini da su nam oni najbitniji u svemu što radimo i da sve radimo za njih. Grad Prijedor je i do sada imao zaista odlične odnose sa dječjim vrtićem i uvijek je stajao kada je trebalo vrtiću. U dječjem vrtiću Radost zahvalni su gradskoj upravi što razumije važnost ustanove u kojoj odrastaju naši najmlađi sugrađani. Pripremali smo zajedničke poklone uz njihovu kreativnost i vaspitačice koje su im u tome pomagale. Mi se zaista nadamo da je ovo samo jedna od posjeta u nizu posjeta našeg gradonačelnika i da ćemo imati jako dobru saradnju sa gradskom upravom u realizaciji svih budućih projekata. Posebno ih raduje najavljeni projekat izgradnje novog vrtića u gradu kako bi zadovoljili potrebe većine roditelja koji su na listi čekanja.